Izjednačavanje. Dijelovi tijela na koje utječe kompresija plinova za vrijeme ronjenja su uglavnom unutarnje šupljine ispunjene zrakom i povezane s dišnim sustavom. Fenomen smanjenja volumena plinova za vrijeme ronjenja u plućima aktivira automatski kompenzacijski mehanizam koji se zove centralizacija krvotoka. O tome nešto kasnije. Što se tiče srednjeg uha, potrebno je izvesti posebne tehnike izjednačavanja koje će izbalansirati bubnjić kojeg hidrostatski tlak gura prema unutrašnjosti uha. Uho se sastoji od tri dijela. Vanjskog uha, koje je jednostavno otvorena šupljina koja ne zahtijeva izjednačavanje, srednjeg uha, plinom ispunjene šupljine odvojene od vanjskog dijela opnom koja se zove bubnjić, te unutarnje kuha koje se sastoji od krutih i tekućih dijelova te se ne može stlačiti. Srednje uho preko bubnjića podliježe fenomenu kompresije plinova. Što dublje ronite, tlak je sve veći i bubnjić se sve više savija prema unutra. Ako se previše rastegne, dolazi do kompresije koja postaje vrlo bolna. Ako nastavite roniti u dubinu, može doći do pucanja bubnjića. Srećom, srednje uho je povezano sa ustima preko malenog otvora, sićušne cijevi i mena Eustahijeva tuba. Uz određene posebne manevre, zvane izjednačavanje, možemo iz grla poslati zrak u srednje uho kako bismo kompenzirali na vanjski tlak. Eustahijeva tuba je obično zatvorena kako bi se spriječio ulazak bakterija u srednje uho. Kako bismo ju otvorili, potrebno je stvoriti lagano prekomjerni pritisak u nosu. To radimo izvođenjem Valsalva manevra. Stisnete si nos prstima i nježno puhnete kroz nos. Međutim, Valsalva manevar, često korišten u skuba ronjenju, nije učinkovit u ronjenju na dah. Za ronioca na dah posebno je teško koristiti trbušne mišiće kako bi se zrak izgurao prema dolje, od pluća do srednjeg uha, čime bi se stvorio dodatni pritisak potreban za kompenziranje razlike u tlakovima. Zbog toga ronioci na dah preferiraju frenzel ili mirkante odaglja manevar. Začepite si nos prstima, usnu šupljinu zatvorite jezikom i lagano gurnete jezik prema grlu. Vaš PSS instruktor pokazat će vam sve tehnike potrebne za što učinkovitije izjednačavanje tlaka. Tim radnjama, zahvaljujući unutarnjim kanalima, izjednačavamo tlak ne samo u srednjem uhu, nego i u mnogim plinovitim šupljinama lubanje koji se zovu paranazalni sinusi. Ne preporučujemo vam ronjenje ako bolujete od sinusitisa ili jače prehlade. U tim uvjetima vas začepljenost paranazalnih sinusa ili Eustahijeve tube može spriječiti da izvedete manevar izjednačavanja, što znači da je tada nemoguće roniti na dah. Ako za vrijeme zarona osjetite bolni pritisak u ušima i ne možete izvesti izjednačavanje, morate prestati sa zaronom i izroniti. Možete pokušati pokoji put za vrijeme zarona kontinuirano, ali nježno izjednačavati, ali ako ne uspijete izjednačiti, beskorisno je forsirati i morat ćete prestati s ronilačkim aktivnostima za taj dan. Osim prirodnih, imamo i umjetne šupljine koje su od okoline odvojene opnom. Jedna od njih je i volumen zraka u masci za ronjenje. Obzirom na to da je opna maske mekana, volumen se zraka u masci smanjuje ako raste vanjski tlak. Međutim, kada maska više ne može promijeniti svoj oblik, na primjer ako rigidni okvir pritišće nos, tlak je unutar maske niži od vanjskog tlaka.
Ako je ta razlika velika, očne kapilare mogu popucati i oči mogu postati crvene od krvi. Izbjeći ovu pojavu, koja se zove stezanje maske, nije teško. Dovoljno je da za vrijeme zarona ispušete malo zraka iz nosa u masku.